O krepostima. Ako upotreba riječi govori o njihovoj važnosti, onda možemo zaključiti da je riječ krepost iščezla iz komunikacijske sfere. Još ne tako davno, ljudi su govorili da je netko krepostan ili da je neki ljudski čin krepostan. Danas se, međutim, koriste druge riječi i postavljeni su drugi kriteriji za procjenu čovjeka i njegovih čina. Čini se čak da uopće nije poželjno prosuđivati moralnost nekog čina ili čovjeka, a kamoli javno isticati nečiju krepostnost. Budući da se suvremeno djelovanje, od svakodnevne komunikacije do politike, emancipiralo od kriterija etičnosti, jasno biva da govor o krepostima djeluje staromodno ili kao opterećujuće moraliziranje. Govor o krepostima značio bi govor o sazrijevanju čovjeka, o odgoju i povrh svega o moralnom samoodgoju. Suvremeni ljudi, međutim, zaziru od takva govora. U naše vrijeme dominantan je govor o pravu i slobodi. Polazi se od toga da svi po ljudskom dostojanstvu imaju jednaka prava, što je ispravno. No, na tome se često i ostaje, što nije dovoljno. Kriterij ili cilj života nisu samo pravo i sloboda. Primjerice, kriterij da netko obnaša odgovornu službu nije samo svačije pravo, pogotovo ne podobna poslušnost, nego stručnost i moralnost, dakle krepostnost. Budući da su ovi kriteriji često zanijekani, događa se da na odgovornim mjestima stoje nestručni i nemoralni ljudi. A što je krepost? Krepost nije jedna. U vjeri se govori o ulivenim nadnaravnim krepostima, vjeri, nadi i ljubavi. Od davnina se mlade odgajalo po četirima kardinalnim stožernim krepostima: razboritost, pravednost, jakost i umjerenost. Osim njih, u kreposti se ubrajaju solidarnost, iskrenost, urednost, zahvalnost i slične, koje je primjerenije nazivati vrlinama, krepostima u širem smislu. Pojedine kreposti, vrline, možemo imati po rođenju, neke stječemo odgojem, a na svakoj treba raditi. Ništa čovjeku nije jednom dano zauvijek. Čovjek je dar, ali i svoja zadaća. Dakle, za izgradnju svoje osobnosti, čovjek treba nužno raditi na svojim krepostima i vrlinama. Kreposti su temeljni čovjekovi stavovi, osnovna uvjerenja, kriteriji mišljenja i vladanja, moralna ograničenja, ali i obzor prema kojemu smjeruje svoje djelovanje. Krepostan čovjek, ako uzmemo prema klasičnom nauku, jest razborit, pravedan, jak i umjeren. Kreposti mu nisu samo putokaz, niti neki izvanjski ideal, uzor, nego unutarnje obvezujuće stajalište, usmjerujuća i regulacijska snaga života. Krepostan čovjek je životan, krepak, određuje se prema moralnom dobru neporecivom za njega i za druge, dosljedan je i vjeran sebi. Budući da je čovjek eminentno relacijsko biće, njegove kreposti nisu privatno vlasništvo, nego most između njegove individualnosti i njegove društvenosti. Pojedino vrijeme i društvo privilegiraju pojedine kreposti, vrline, dok pojedine zanemaruju ili čak odbacuju. Totalitarni sistemi, na primjer, odbacuju krepost jakosti, traže slijepu poslušnost, kažnjavaju vrlinu istinoljubivosti i uspostavljaju lažni sistem. Krepostan čovjek zato nije lišen nevolja i stradanja. Svatko od ljudi ima naglašeniju neku krepost, ali dominantna krepost ne smije ovladati niti poništiti druge kreposti, odnosno čovjek ne smije postati rob neke svoje kreposti. Ako se to dogodi, onda destruira i sebe i druge oko sebe. Na primjer, do fanatizma inzistiranje na vjeri lišava takve vjernike nade i ljubavi. Vjerski fanatici smrknuta lica uzurpiraju mjesto Boga kao konačnog eskatološkog sudca,
u prosudbi tko je vjernik, a tko nevjernik. Ekstremisti u vjeri i tobožnje ljubavi prema Bogu čak ubijaju ljude. Neravnoteža u krepostima stvara nesreću. Na primjer, glup čovjek živi između neumjerene hrabrosti i manjka razboritosti. On ide glavom kroz zid i razbija se pred ciljem. Ili, na primjer, paranoičan čovjek nije lišen inteligencije, pokazuje iznimnu razboritost, ali u svojoj bolesnoj ideji proganjanja od drugih ili iz osjećaja da nije dovoljno cijenjen i potvrđen u svojoj neupitnosti, postaje krajnje strašljiv i pristran, čak potkupljiv i nepravedan. U konačnici, krnji se njegova glavna krepost, razboritost. Kreposti jedna drugu ne isključuju bez katastrofalnih posljedica. Nažalost, skloni smo apsolutizirati jednu vrlinu ili se svesti na jednu krepost. Netko, na primjer, sve mjeri kroz umjerenost, zanemarujući pravednost i jakost, a zna da se u pojedinim događajima, ako je narušena pravda, zahtjeva odvažnost koja prekoračuje mjere. Ili, na primjer, ako se netko slijepo privezao vrline iskrenosti, kao da je ona jedina ljudska vrlina, može svojom iskrenošću ubijati druge. Svođenje moralnog života na jednu krepost ili na jednu vrlinu neumitno vodi moralnom zakazivanju na nekom drugom području. Takva krepost tada postaje teret i pojedincu i njegovoj okolini. U kršćanstvu se kao najuzvišenija krepost izdvaja ljubav. Ljubav ne čini sve kreposti jednakima, nego svaku osnažuje u njezinoj specifičnosti. Time potiče bližnje za osobno sazrijevanje u ljudskosti, te uz kriterij stručnosti uspostavlja kriterij moralnosti unutar ljudskih zajednica.